Ljudi, danas sam dobio tu čast, bit ću speaker na utakmici Euroligije pred 20.000 ljudi. Nemam tremu ni malo, ipak sam ja nastupao na olimpijskim igrama, za mene ovo mači i kaši. Sve je prošlo kako treba, dobro sam se pokazao, tako da se vidimo na sljedećoj Euroligaškoj utakmici. Ćao!